Dobar dan, dragi prijatelji. Nalazim se na splavu na Ušću. Ovdje imamo jako lep pogled na Kalemegdan, našu Beogradsku tvrđavu. Umiljeno mjesto za šetnju Beograđana i gosti našeg grada. I ovdje imamo divan pogled na Ušće, gdje Sava ulivuje se u Dunav. Ove dvije rijeke jako važne su za Beograđane i za većinu stanovništva Srbije po pitanju pitke vode. Naš gost Ana Pavlović iz Akvafora, koji bih ja postavila nekoliko pitanja. Ana, koliko put od rijeke do naše slavine prođe voda? Kao što znamo, put vode iz ovih rijeka treba dosta dugo da pređe do naših slavina. Nakon što voda napusti gradski vodovod, treba da pređe kilometarske cijevi kako bi došli do naše slavine. Ana, kakva su iskustva korisnika Akvafor filtera? Naši mušteriji nam govore kako primete razliku kako je voda pitkija, kako ne osjećaju hlor u vodi, da ne osjećaju točniji miris hlora u vodi, kako vide razliku između vode sa česme i iz filtera Akvafora. Zašto svi se koriste Akvafor filtera osim kao za piće? Naši korisnici ne koriste vodu samo za piće, već i za pripreme hrane. Kao što već imamo iskustva da kažu da je dosta ukusnije sama hrana kad pripremamo sa Akvafor filterima. Ne samo pripremamo, već i recimo onako zimnica što može da se nosit će se voda u hloru i dosta duže traje ta zimnica koja se pravi sa Akvafor filterima. Još jedno pitanje. Ko najčešće kupuje filter za prečišćavanje vode Akvafor? Kod nas dolaze svih uzrasta, kao što su porodice sa decom, stari ljudi, sportisti, pa kad malo bolje razmislim, zaista svi nam dolaze. Ovo je posljednje pitanje za tebe. Da li vlasnici kućnih ljubimaca kupuju filter za prečišćavanje vode? Naravno da dolaze, kao što svi znamo da su kućni ljubimci dobrodošli u našu radnju koja se nalazi u Bulevaru Despota Stefana 55, ja sam mi pet friendly radnja. Dragi prijatelji, pozivam vas da dođete kod nas da izaberete vaš Akvafor filter. Filter za prečišćavanje vode. I još željela bih vas pozovem da nam se pridružite na izložbi pasa kod Štark Arene, koji će biti 6. oktobra 2018. godine, a zove se Najnjuška 2018. godine, gdje će biti predstavljene i naše proizvode i naravno naši divni kućni ljubimci koji će takmičiti se.